Ništa nam ne predstavlja toliko zadovoljstvo kao izmamiti osmih na lice ljudima koji nakon našeg posjeta ugledaju svoj novo uređeni prostor. Ovoga puta iznenadili smo Antu. Na nagradni natječaj Iznenadi me, Ante je prijavio svoj dnevni boravak. Mirjana će nakon izmjere i planiranja sve potrebno za preuređenje pronaći u Meblo Trade-u. Sve naručeno je spremno i sigurni smo da nas Ante s nestrpljenjem očekuje. Dobro jutro. Dobro jutro. Možemo početi s preuređenjem tvojeg dnevnog prostora. Naravno, jedva čekam. Ajmo. Izvolite. Evo, mi smo se udobno smjestili u tvom dnevnom prostoru, a sada me zanima razlog tvoje prijave, naravno. Pa eto, mislim da je došlo vrijeme da ovo malo osvježim. Tu je ono, sve je tu nekako malo sklepano sa raznih strana u raznim trenucima. Vidim. Pa eto, mislim da je onda došao trenutak da eto, jedan put neko sa, možda sa boljim ukusom dođe i odjedan put to onako složi kako spada. Zato smo mi sad ovdje došli, mi smo sve pripremili, ti si sada slobodan i ja te zovem kad smo gotovi. Onako ko sa štapićem. Gotovi smo. Hvala, veselim se. Nadam se evo, da će mi dnevni boravak dobiti malo moderni izgled, da evo, šarenilo će preći neke skladnije boje i da dobije jedan lijepi facelift. Osim što je prostor potrebno vizualno osvježiti i učiniti ga suvremenim, komadi koji se u njemu trenutačno nalaze nisu najspretnije odabrani s obzirom na kvadraturu. Evo, Saša, da još jednom prođemo nacrte koje sam ti poslala. Znači, cijeli donji dio zida se boja u sivo. U ovom dijelu radimo kubus koji prelazi na strop, sve ostalo će biti bijelo. Može. Počinjemo s uređenjem baze, odnosno zidova. Odabrali smo sivu paletu tonova, a monotoniju smo izbjegli bojanjem u nekoliko različitih tonova i oblika. Prije nego što rasporedimo nove komade namještaja, prostor je potrebno očistiti, a u tome će nam pomoći Samsung Jet usisivač, uvijek pri ruci. Nekoliko sati radova je iza nas. Prije svega bilo je potrebno urediti zidove. Nadalje, promjenom garniture dobili smo mjesto za veći stolić. Umjesto premalog okruglog tepiha stavili smo tepih prikladne veličine. Budući da Ante nema potrebu za radnim stolom, njega smo izbacili, a staru komodu zamijenili smo novom. Vrijeme je da Anti pokažemo što smo sve napravili. Dobro, evo možeš otvoriti oči. Ha, šta kažeš? Jako lijepo. Jel si mislio da si zalutao kao ja nisam došao u svoj stan? Čim sam hodao po ovom tepihu, sam osjetio da je novi, jel? Ono da je puno veći i to. Ti se sviđa? Da, sviđa mi se. Jesmo pogodili? Je, sivu volim, da, i ove tako, tamnije, mirnije varijante, da. I onda žuta, jel? Da, malo, onak da digne, da nismo onako pretamnom ambijentu. Lijepo je, sviđa mi se. Uživat ćeš sada, jel' tako? Da. Sad odmah zovi društvo, naravno. Sad zoveš društvo i reci, od danas tulumarimo. Može. Odlično. A je, bit će partija onda. Bit će partija. Partija uređenja, okay. Ne useljenja, ali partija uređenja. Uređenja, onda me zove, doći ću. Može. Donest ću šampanjac. Može. Sivu bazu razigrali smo detaljima u boji. Dosadašnji radni stol zamijenili smo komodom koja je primjerenija dnevnom prostoru. Najvažniji komad, kutna garnitura u dimenzijama koje odgovaraju kvadraturi, pa prostor djeluje prozračnije, a cjelokupni dojam je skladniji. Manjim komadima u tamnim bojama dodatno smo unijeli dozu suvremenosti, a biljke su uvijek najjednostavniji i najbrži način oplemenjivanja prostora.
Jako mi se sviđa dnevna soba, nekako je mirnija, boje su mi legle, sve nijanse mi pašu i nekako mi djeluje smirujuće.